Dobar dan, hvala lijepo što ste došli. Cijelo vrijeme pričam, zato sam i ušao u županijsku skupštinu da mogao govoriti o kriminalnom krakenu u Kalmetinom apartheidu u kojem vlada načelo za prijatelje sve, za neprijatelje zakone. E, taj neprijatelj sam ja, vi i još neki drugi ljudi na kojima institucije poput državnog odvjetništva, općinskog i županijskog provode teror, iživljavaju se i progone. O tom progonu sam pisao takozvanome notornome Ivici Škari, međutim on je u odgovorima čak i prijetio da bi prije nekoliko dana došlo do obrata, da je prijavitelj povukao progon protiv mene. O tome ću pričati na trgu idući tjedan. Zašto? Iz prostog razloga što egzemplari uriniranog novinarca Ivica Nevešanin, Luka Perić i ostali napisao izuzetno ružan članak o tome za potrebe kriminalca i zločinca Ivana Galovića po privatnoj tužbi kojeg je donio u završnoj riječi protiv mene. Ja sam sve to izjavio danas na zapisnik kod službujućega uljudnoga zamjenika općinskoj državnoj odvjetnici Mislav Marčić. Dakle, izuzetno korektno obavljen posao. Ja mu se na ovaj način zahvaljujem, u kojem sam pričao o svom progonu od strane ODO-a i svim predmetima koji se vode, jer neshvatljivo je da u ovom apartheidu u kojem vladaju zločinački kraken, mislim na političare, odnosno Božidara Kalmetu, čiji je sin predsjednik, doživotni predsjednik nadzornog odbora Liburnije, čiji HDZ-ovi uhljebi osnivaju sindikalne podružnice u privatnim firmama i to rješenje ne mogu do punih 15 godina. To je neshvatljivo, to su kriminalci. To je samo u ovom gradu, a Galović zločinac me tuži zbog toga. A taj dokument će mi trebati, ako može bitno dođe osuđujuća presuda pravomoćna, da traži obnovu postupka. Dakle, radi se o progonu. Oni su dogovarali moj progon sa sindikalnom podružnicom koja ne postoji. Ja samo tražim OIB da mi kažu te firme. OIB, 15 godina, neshvatljivo je, pa nisu valjda u odvjetništvu i policiji toliko glupi da ne znaju OIB. OIB dajte, samo OIB, ako postoji, ali to ne postoji. To ne postoji kao ni Pajo Kovačević. Legendarni. Legendarni Pajo Kovačević. Ne postoji ni kaznena, nema djela. Ponosan sam na sve jedno djelo koje je Karol Sablja Kero, izvijela protiv mene. Svi pet, taksativno od 1 do 5. Dakle, to je progon. Samo jedno kratko pitanje. Pitajte. Jučer smo objavili ekskluzivno dokument. Vidjeli ste ga. Kako komentirate da je utvrđena nepravilnost u njenom radu i to u biti na štetu maloljetnog djeteta? Pa to je normalno. To je normalno za ODO. Samo pitanje ko se to usudio tražiti. Pa ja imam, nisam takav slučaj protiv Josipa Pedesića. Znači, to je normalno. I to je normalno. Da ona može nakon ovoga normalno nastaviti raditi. To je normalno za njihov rad. To je normalno. Pa da ne dozvoljavaju uvid u spis. Pa pitanje, pa ja imam dokument koji su napisali da imaju potvrdu o psihofizičkoj radnoj sposobnosti. Branka Rukavina napiše, ta se otkriva tek nakon ove promjene u ovom kaznenom postupku što je sve radila. Dakle, ona je miješa što je travanj ili veljača. Ona formular ne zna ispunt koji su on propisali, ona i njezin šef u to vrijeme, Ivica Škara. Dakle, ja samo tražim, dajte mi OIB, OIB mi dajte. Dajte mi poreznu potvrdu. I tražio sam da dan izjave po oba dva kaznena postupka i da mi dozvole uvid u spis. Dakle, ja ne mogu dobiti uvid u spis po kaznenoj prijavi koje je napisano rješenje. Pa kome služi rješenje? Valjda onome koji je prijavio. A ne da nosi kući. Dakle, ovo je... Dobro, hvala vam na izjavi, pratit ćemo i vašu konferenciju, pa imate još to... Bićete pozvani, hvala vam na... Hvala vam.